dan. Godi mi sunce nakon duge kiše, ne bi mi škodilo da narastem još više. Dosadna bundevo, i tako si predebela, zar misliš da je tvoja gredica cijela? I zar misliš da te sade jer si neka ljepota? Ustrašilo će te pretvoriti na kraju života. Možda me izaberu za kraljicu nekog bala, i dok tamo budem carevala, sjetit ću se kako da me sudbina jadna, dok lažvaču nečija usta gladna. Zar misliš da je to sramota u obeć se pretvoriti? To je za nas krompire najveća slava. I ja također želim postati salata, to su prije mene bili moji mama i tata. Vaše se želji priličan nekome tko je nevažan i mali. U visoko društvo ne bi vam dali, ali gle, već dolazi netko tko će me sigurno primijetiti. Da me odnese iz ovoga blata, sigurno će se sjediti. Pogledaj, baš dobro što smo se u šetnju odvažili, jer našli smo bundevu kako smo tražili. Za jesenju svečanost strašno ćemo praviti